Dubrovačka momčad odigrala je 13 utakmica i ostvarila 13 pobjeda. S druge strane, Hajduk, unatoč dvije utakmice manje, ima također sve pobjede, ali uz gol razliku 64-1. U redovima Dubrovačke momčadi optimizam. Nismo ni poletili, nismo se ni prepali, dapače, fokusirani smo maksimalno, skoncentrirani i mislim da će to biti pravi derbi ako dopusti vrijeme, najavljuju kišu sutra, pa ćemo vidjeti. Uglavnom, bit će pravi derbi. Žustra ističe kako je dobro analizirao protivnika. Ekipa koja je jako individualno pokrivena na svim pozicijama, tehnički su, tako reći, dovedeni do savršenstva, već imaju automatizme u ekipi. Primijetio sam 3-4 igrača, dva krila, centralni vezni, zadnji vezni, obrana je onako lijepo izgledaju momci. Napravio sam neku kratku analizu, ali vidit ćemo, svaka utakmica nosi svoje, kako se bude odvijala utakmica, tako ćemo se mi prilagođavati. Za istaknuti je kako listu strelaca predvodi upravo igrač Gošk Dubrovnika 1919, Toni Russo, koji je postigao 14 pogodaka, 4 manje ima njegov prvi pratitelj, igrač Hajduka Ante Taslak. Dubrovačka momčad trebala bi biti kompletna za sutrašnji dvoboj protiv Hajduka. Pa imali smo par izolacija, par dječaka bilo pozitivno, ali ovaj susret ćemo biti kompletni. Derbi 14. kola prve nogometne lige za mlađe pionire igra se u subotu od 13 sati na igralištu s umjetnom travom u Gospinom polju.